Ljetni praznici još traju, temperature rastu, a mi znamo koje je najbolje mjesto za savršeno ljeto u gradu. Westgate Shopping City najbolje je rješenje za ljetno osvježenje. Već dobro poznati late night shopping i ovoga puta oduševio je brojne posjetitelje Westgatea primamljivim popustima koji ovog ljeta rastu i do 70%. Ako još niste, stignete se pripremiti za dugo toplo ljeto koje je pred nama. A svaki godišnji odmor najbolje je započeti dobrim shoppingom i odličnom zabavom. Dobre su ponude, pogotovo recimo taj late night shopping, popusti su vrlo dobri. Da se iskoristiti, uvijek se nađe nešto za cijelu obitelj, za djecu i za nas. Jako nam se sviđa kad je late night shopping, onda sjednemo na kavu, odmorimo se, djeca odu u igraonicu ili ovako kad ima nekakva tematska predstava ili nešto, tako da jako smo zadovoljni Westgate. Za još bolji doživljaj shoppinga, Westgate je mališanima poklonio odličnu zabavu, namijenjenu za najmlađe posjetitelje centra. Klimatizirani prostori Westgate Shopping Citya će vas rashladiti, kupovina uz ljetni shopping raspoložiti i ludi programi za mališane ludo zabaviti. U subotu smo se družili sa veselim trolovima, koji su stigli na veselo druženje i fotografiranje. Tu sam došao zbog trolova i zanimljivo mi je, radio sam krune, pobjedio sam jednu rundu i dao sam svoju nagradu sestri. Baš mi je zabavno u Westgateu. Bilo mi je lijepo i igrali smo se jako zabavnih igra. Na druženje u Westgate stigli su gusari, koji su nas naučili što znači biti najbolji gusar. Svaki pravi gusar ima i gusarsku zastavu, a mi smo ovdje izradili jednu veliku zajedničku za našu Westgate gusarsku palubu. Roditelji su uživali u šopingu, a mališani u vrhunskoj zabavi. Meni je super, igramo puno igra i zabavno mi je. Westgate kao shopping centar nama najviše odgovara zato što nam je najbliže pošto živimo u zapadnom dijelu grada, ali inače mi je jedan od najdražih shopping centara zbog svoje veličine i ogromne igraonice za djecu koju nema niti jedan drugi shopping centar u Hrvatskoj. U Westgateu mi se sviđa zato jer ima puno dućana drugačijih i ja sam već puno stvari sa mamom i tatom došla kupovati. Što mi je blizu i zato što mi je jednostavno super su dućani i super su cijene. Puno je razloga da ovo ljeto posjetite Westgate Shopping City.